Dobar dan, ja sam Branko i danas ćemo praviti kruh. Ovaj kruh je poseban zato što ćemo ga raditi od brašna od kestena. Znači imamo mlaku vodu u koju ćemo staviti kvasac koji ćemo izmrviti. Leti svuda okolo. Dodat ćemo šećer i dodat ćemo sol. Sad ćemo sve ovo pomiješati da nam se otopi. Naravno, prije treba oprati ruke. Znači, kad smo sve otopili, nećemo čekati da nam se kvasa zigne u ovoj vodi, nego ćemo ga odmah miješati u brašno. Znači, u ovom brašnu smo, osim brašnog kestena, stavili još i glatko brašno. Dodavat ćemo vode koliko nam treba, jer nam tijesto mora biti ljepljivo, znači da je meckavo. Brašno od kestena treba malo više zamiješati zato što nam ostanu grudice. Treba obratiti pažnju da nam je tijesto dovoljno suho, jer kad dodamo brašno, kad dodamo masno ulje, onda će se smjes još razrijediti. Također ćemo dodati odmah i suncokretove sjemenke. Ostavit ćemo malo da imamo kad stavimo kalupe, da stavimo na vrh. Kad je tijesto gotovo, prekrićemo ga krpom i stavit ćemo ga na toplo mjesto da se digne. Tijesto nam se dizalo sat vremena i sada ćemo ga oblikovati u manje loptice i stavit ćemo ga u kalupu. Kalupe smo prethodno namazali sa maslom i postavili smo malo oštroga brašna. Tako da, kad nam kruh bude gotov, da se ne lijepi za kalup, nego da sam ispadne. Kad smo stavili sve u kalup, stavit ćemo na vrh malo sjemenki suncokreta. I pećemo kruh. Prvo ćemo peći u hladnoj peći 15 minuta na 70 stupnjeva. Zatim, kad dobijemo željenu visinu i oblik kruha, ćemo pojačati peć na 200 stupnjeva. I nakon 20 minuta, kada kruh dobije željenu koricu i boju, možete ga izvaditi iz peći i poslužiti. Želim vam dobar tek.